Naša draga predsjednica, pa ona nema nikakve kompetencije, bilo šta reći. Koliko god je ona rekla ja ću lupiti šakom u stol, ali što, kad se lupi šakom u stol, što iza toga ostaje? Ništa. Ništa. Samo lupnjava. E pa, mislim, o tome se radi. Znači, mi smo u krizi vladanja. O tome se radi. I krizi autoriteta. Ovo je novi premijer, dok nauči hrvatski, nek se ne ljuti. Ali to je meni, šta mi u Hrvatskoj nemamo ni jednog čovjeka koji zna hrvatski, ko bi mogao biti premijer. To je po meni a on podmora. Može biti odličan savjetnik. Da. Ko mu brani? Da. Ali baš da svaki dan mi vrijeđa moje uho. Upravo na hrvatskom jeziku su mnogi ljudi pali. I to ne ovako, metaforički. Nego stvarno i u zatvorima bili konačne deklaracije u hrvatskom književnom jeziku iz 67. godine. Konačno, onda je Krleža bio izbačen zbog potpisa iz centralnog komiteta. Da. To su bile ozbiljne stvari. Nazor ima divnu pjesmu, ne? Napisao je o Božiću 46. godine, koja je objavljena u Vjesniku na prvoj strani, hrvatski jezik, koji počinje u tebi ja sam svoj vijek proživio, drevni i lijepi jeziče Hrvata. A sad vidimo, dragi građevina, pa čekaj, mislim, šta je to? To je sve karikaturalno. Jesu mi zato Ministarstvo kulture odvajali da bi na premijeri ne bi znali svoj jezik? O čemu se radi? Pa jezik je sve. Da. Jezik je majka, jezik je domov, Matoš veli. Samo tebe volim, draga naciju. Samo tebi služi moju Kroaciju. Što si duša, jezik. Majka. A ne znamen, zate živim, samo zate. Amen.